Kako može da se kupi nebo i toplina zemlje? Ta ideja nam je sasvim strana. Mi nismo vlasnici svježine vazduha i bistrine vode, pa kako ih vi onda možete kupiti? Svaki je dijelić ove zemlje svet mome narodu. Svaka blistava borova iglica, svako zrno pijeska na riječnom sprudu, svaki pramen izmaglice u tami šume, sve je to sveto u mislima i u životu moga naroda. Dio smo zemlje i ona je dio nas. Mirisne trave su nam sestre, jelen, pastuv, veliki orao, braća su nam. Stjenoviti vrhovi, sočni pašnjaci, toplo mustangovo tijelo i čovjek, sve pripada istoj porodici. Razmotrit ćemo tu ponudu da kupite našu zemlju, ali to neće biti lako. Ova zemlja nam je sveta. Ova blistava voda što teče rijekama i brzacima nije samo voda, već i krv naših predaka. Ako vam prodamo zemlju, morate znati da je ova voda sveta. Morate reći svojoj djeci da je sveta. Da svaki odraz u bistrom jezeru kazuje događaje i uspomene iz života moga naroda. Žubor vode glas je oca moga oca. Rijeke su naša braća, utoljuju nam žeđ. Rijeke nose naše kanue, hrane nam djecu. Prodamo li vam ovu zemlju, morate se sjetiti i učiti svoju djecu da su rijeke naša, a i vaša braća. Zato rijekama morate pružiti dobrotu kako biste pružili svome bratu. Prodamo li vam zemlju, morate da se sjetite da vam je vazduh dragocjen, da vazduh dijeli svoj dah sa svim životom koji održava. Vjetar što je mome djedu dao prvi dah, prihvatit će i njegov posljednji izdah. Ako vam prodamo zemlju, morate je čuvati kao svetinju. Šta je čovjek bez životinje? Kad bi životinje nestale, čovjek bi umro od velike usamljenosti duha. Šta god zadesi životinje, ubrzo snađi čovjeka. Sve je u svijetu povezano. Morate učiti svoju djecu da im je pod nogama pepeo naših djedova. Da bi poštovali zemlju, reći ćete im da je zemlja bogata životom naših predaka. Morat ćete da učite vašu djecu isto kao što i mi učimo našu, da nam je zemlja majka. Šta snađe zemlju, snađe i njenu djecu. Pljuje li čovjek na zemlju, pljuje na samoga sebe. Zemlja ne pripada čovjeku, čovjek pripada zemlji. To dobro znamo. Sve je u međusobnoj vezi, kao što je porodica krvlju sjedinjena. Sve je povezano. Nije čovjek tvorac razboja života, već je samo vlakno u njemu. Što učini sa razbojem, čini sa sobom. Čak ni bijeli čovjek čiji Bog istupi i govori s njime kao prijatelj s prijateljem, neće izbjeći zajedničku sudbinu. Možda smo ipak braća. Vidjet ćemo. Jedno znam sigurno, a to je da će bijeli čovjek jednom morati da shvati. Naš Bog je isti Bog. Možete misliti da njega možete posjedovati, kao što se spremate da uzmete cijelu našu zemlju. Ali nećete. On je Bog ljudi i njegova je milost jednaka i za crvenog i za bijelog čovjeka. Ova je zemlja njemu sve. Oskrnavite li je, isto je kao kad prezrete njegovog stvoritelja. Bijelog će čovjeka nestati, možda i prije ostalih plemena. Prljate sami svoj ležaj, jedne noći udavit ćete se u sopstvenom izmetu. Ne razumijem zašto se ubija bizon, zašto se krote divlji konji, zašto je u dubini šume toliko ljudskog smrada, zašto je pogled na zelene bregove pocijepan žicama što govore? Gdje su jeleni? Nema ih više. Gdje je orao? Odletio. Pravom životu je došao kraj. Počinje borba za opstanak.